Doktorica Silvija Čuković-Čavka je doktor kroz 10 minuta i moram još samo pozdraviti umjesto profesorice Mirjane Juriše koje lijepo pozdravljamo, s nama je magistra Marina Milković. Eto, emisija počinje, tema je celijakija. Što je celijakija, zašto je to bolest kako smo najavili sa 100 pa i više lica, zašto se teško prepoznaje? Izvolite. Prolaznog tipa. Sada znamo da je to bolest svih dobnih skupina, čak bolest odraslih, više nego djece, jer se... Druga oboljenja, dakle o tome ćemo još govoriti. Hvala vam lijepa za sada. Evo da čujemo koliko dugo se vi nosite sa tom bolešću i kad je i kako vama dijagnosticirana? Meni je dijagnosticirana 2008. Evo upravo zahvaljujući ovdje prisutnoj doktorici Silviji Čavki i jako sam je zahvalna i bit ću je do kraja života jer mi je to otkrila, a moji problemi... Nemojte jesti tamo gdje ima glutena. Dajte to malo gledateljima objasnite. Sad će oni reći, a gdje ga onda nema? Šta ćemo onda jesti? Da. Idemo sad malo na prehranu jer dosta ste toga što se tiče zdravlja i dijagnostike objasnili. Idemo sad malo na prehranu. Dakle, gluten. Što bi to zapravo bilo? Gdje to izbjegavati? Što uopće jesti? Znači, gluten je protein pšenice, raži, ječi o toj pravilnoj bezglutenskoj prehrani. Hvala vam lijepa, gospođo Nevenka. Mene sad zanima gdje vi to zapravo sve nabavljate? Što znači stil života oboljelog od celijakije? Da, 250 grama, znači to je napravljeno, obrađeno posebnim načinom i sigurno je bez glutena. Se obitelj čitava može naučiti jednom novom načinu života, prilagoditi, jer to je zaista o tome ovisi kvaliteta života. Nekad smo u velikoj dilemi, mi mame kad imamo djecu i kad nemamo takvu bolest što se tiče prehrane, treba reći da gluten, stvarno gospođa opisala simptome koji se definitivno godnije ili ste